Osim označavanja ušnom markicom od 1. siječnja 2010. godine obavezno elektroničko označavanje malih preživača u Republici Hrvatskoj, isto kao i u drugim europskim državama s više od 600.000 grla. Pouzdana identifikacija životinja jedan je od najznačajnijih faktora u praćenju životinja i njihovih proizvoda, to je sljedivosti. Donedavno male preživače smo označavali ušnim markicama, uzgojno valjane životinje i tetovirom. Činjenica da niti jedan od danas korištenih načina označavanja ne zadovoljava u potpunosti, te da je pouzdano označavanje veliki problem uzgoju ovaca i koza, pogotovo kod nas gdje se većina malih preživača drži ekstenzivno. Dvostruko označavanje je kod nas primarno zbog toga što poštujemo naravno pravilnike i ove odredbe Europske komisije, odnosno Europske unije, ali i zbog toga što su oni vidjeli da kod ovaca i koza, pogotovo koje su držane na jedan ekstenzivan način, dakle na paši većinom vremena, dosta često dolazi do gubitka markica, odnosno nemogućnosti identifikacije životinje. Ako želimo pouzdano identificirati životinju, moramo imati dobar način označavanja. Zato se pribjeglo i ovom načinu označavanja, to je elektronički bolus koji u stvari ostaje u životinji doživotno i može se vrlo jednostavno očitati o kojoj se životinji radi u bilo koje vrijeme. Elektronički se moraju označiti sve životinje ojanjene ili ojarene nakon 1. siječnja, a najkasnije u starosti 6 mjeseci od dana rođenja, odnosno svakako prije odlaska s gospodarstva. Na poljoprivrednom gospodarstvu Đakola u Sjeverovcu životinje se elektronski označavaju već više od 5 godina. I to rumitag ruminalnim bolusima. Na našem OPG-u je provedena radionica prije 6 godina u sastavu tadašnjeg ovog projekta Europske unije koji je imao za cilj označavanje i učinkovitost tog označavanja da bi se vidjelo kako to ostaje, kakvi su efekti i tako dalje. Mi smo tada označili sve preživače i kako male, tako i velike, znači i ovce i goveda. Pošto imamo ekološki sustav i sustav državanja životinja cijele godine vani, upravo ovaj sustav ima svoje prednosti jer se vama vrlo lako dogodi da vam životinja zapne za gran, da zapne za ogradu, za žicu, da iščupa markicu i vi nemate markicu. U slučaju kad imate tetovirane životinje, pomoć vam je tetovir broj. Međutim, oni ljudi koji nemaju matične životinje nemaju tetovirane životinje, imate samo markicu. I ako vam se pojave dve ovce koje su iste boje, jednakih oznaka, znači jednako šarene glave ili su bijele, vi te životinje ne možete razlikovati do ovog sustava koji pruža da vi čitačom elektronskim očitate broj i definirate koja je to životinja. Kod elektroničkog označavanja životinja zadovoljeni su osnovni preduvjeti pouzdanog označavanja. Lako se izvodi, moguća je vrlo rana primjena, cijena je prihvatljiva, bolus je dugovječan i lako se očitava u svako doba. Radi se o relativno jednom, možemo reći, rutinskom zahvatu gdje pomoću određenog aplikatora postavljamo bolus životinju u usta, ona će ga progutati i taj bolus će završiti u njezinim pređelovcima. Budući da se radi o keramičkom bolusu, dakle o kamenu, on će zbog svoje specifične težine potonuti na dno pređeludaca i tamo će ostati čitav život. Najčešće ili u kapuri ili u buragu. Postavljen bolus očitava se pomoću čitača. U stvari, čitač odašilje signal, a mikročip u bolusu ga prima i vraća prema čitaču. Informacija koja dolazi na čitač je unikatna, to je svaki mikročip ima jedinstvenu kombinaciju znamenki. Taj broj identičan je broju koji se nalazi na ušnoj markici. Tako da su ovo zasigurno jedan sustav, sve ovo je zasigurno probljeno u Europi, nije to kod nas prvi puta, pruža veliku mogućnost dodatnu, lakšeg nama farmerima, lakšeg baratanja sa životinjama, nadzor na životinjama, a sa druge strane veterinarskoj struci pruža lakši nadzor nad zdravljem životinja, nad kretanjem životinja, a i konačno na klaonici dolazak i kontrolu na klaonicama. Dakle, edukacija ovih nadležnih službi je provedena, odabrani su dobavljači, postoje pravilnici, zakoni, znači sva infrastruktura postoji. Stočari još nisu krenuli s označavanjem, iako su i oni ti koji su biti najodgovorniji u cijelom lancu. Kada će to početi, ne znam, vjerujem da ovisi primarno o kontroli. Kada krenu prve kontrole, kada ne da Bože, ali bojim se da izgleda drugog načina neće biti, kada prve prijave i ove kazne krenu, onda će vjerojatno krenuti i malo jače i to označavanje. Svima uključenima u držanje malih preživača u interesu je da ovaj način označavanja i praćenja životinja što prije zaživi. Obavezno označavanje elektronskim bolusima, pa tako i rumitag bolusima koje kod nas distribuira Medica, a zastupa tvrtka Bayer, stoga treba iskoristiti što bolje. Vrlo vjerojatno će isplata poticaja u skorije vrijeme biti uvjetovana propisno označenim životinjama.